Dobro jutro. Danas radimo jedno jednostavno, vrlo ukusno i zasitno jelo. Njoke na maslacu sa sirom i svježim lascem. Za to nam je potrebno njoki, maslac, sir gauda i svježi vlasac. Za 500 g njoka pristavili smo kuhati 2 litre vode. Dobro ćemo je posoliti, malo nauljiti i dodamo njoke. Kuhamo ih toliko dugo dok ne isplive na površinu. Gotove njoke odsjedimo. I vratimo nazad u posudu koju smo ih kuhali. Stavimo ponovo na vatru. Dodamo maslac. Promiješamo da se maslac rastopi. Začinimo sa malo papra. I sada na njoke možemo naribati sir. Mi za ovaj recept koristimo gaudu, a možemo koristiti i neki drugi topivi masni sir. Čim se sir dobro rastopio, jelo možemo servirati. Po njokima sa sirom nasjećit ćemo malo svježeg kvasca i posipat ćemo ga po njokima. Uz ovo jednostavno i zaista ukusno jelo, izvrsno bi pasla čaša bijeloga vina Chardonnay. I to je to. Dobar tek!